Dobar dan, dragi učenici. Pozdravljam vas na početku još jednog online sata iz povijesti koji smo danas priredili za učenike 4. razreda gimnazije. U okviru nastavne cjeline Prilike u svijetu i u Hrvatskoj od 1945. do 1989. godine danas ćete nešto saznati o međunarodnim ugovorima, teritorijalnim promjenama i blokovskoj podjeli koja je nastala u svijetu nakon Drugog svjetskog rata. Pa krenimo. Danas ćemo ostvariti sljedeće ishode. Demonstrirat ćemo posljedice mirovnih ugovora u svijetu nakon Drugog svjetskog rata koristeći se kartom, te ćemo objasniti uzroke i posljedice blokovske politike koja se pojavila u svijetu nakon Drugog svjetskog rata. Ključno pitanje na koje trebamo odgovoriti jeste kako se to svijet promijenio nakon Drugog svjetskog rata. Pritom najviše mislimo na teritorijalne promjene, a na one, prije svega društvene, ćemo obratiti pažnju na sljedećem nastavnom satu. Za uvod ćemo se prisjetiti prošle teme i prošlog sata, te ćete pokušati sami sebi onako ponoviti i odgovoriti kada i zašto se utemeljuju Ujedinjeni narodi, te što se dogodilo s ratnim zločincima i kako su kažnjeni. Za ovaj sat će vam inače biti potrebna olovka, papir, možda bojice ili markere ako imate, udžbenik koji koristite, a dio zadataka ćete odrađivati i koristeći se internetskim platformama. Ako ste razmislili, možemo dalje. Paralelno sa utemeljenjem Ujedinjenih naroda i sa procesom ratnim zločincima, u svijetu se održavaju dvije mirovne konferencije. Jedna u Parizu, koja je raspravljala o krivnji Italije i Njemačke, te jedna u San Francisku, koja je raspravljala o krivnji Japana za sve što se dogodilo u Drugom svjetskom ratu. Nakon tih konferencija određene su brojne teritorijalne promjene, reparacije i pritom stvorene čak i neke države, a došlo je do pomicanja granica ili na stanje prije rata ili u korist određenih država. U svakom slučaju te mirovne konferencije nisu donijele ono što se od njih očekivalo, a to je stabilnost u svijetu jer su izazvale novu podjelu. Ako ćemo govoriti o nekim najvažnijim teritorijalnim promjenama, svakako moramo reći da se najviše stanje odrazilo na teritoriji Njemačke. Naime, ona je morala vratiti ono što je stekla u Drugom svjetskom ratu, pa je na taj način izgubila velik dio usvojenog teritorija. Zatim je bila okupirana od strane saveznika, dakle Sovjetski savez sa istočne strane, zatim Francuska, SAD i Britanija sa zapadne strane, te se naposljetku 1949. godine podijelila na dvije države, Saveznu republiku Njemačku sa središtem u Bonu i Demokratsku republiku Njemačku sa središtem u Berlinu. U Saveznoj republici Njemačkoj ostao je utjecaj one tri države koje su je okupirale s te strane, a u Demokratskoj republici Njemačkoj ostao je sovjetski utjecaj. Austrija je također bila proglašena nacističkom državom, te je kao takva morala biti proglašena i krivcem, te je morala pomaknuti granice prije svega prema Italiji. Italija je isto morala se odreći posjeda prije svega na istočnoj Jadranskoj obali u korist Jugoslavije i na prostoru istočnog Mediterana u korist Grčke. Pritom je Jugoslavija dobila Istru, dobila je dijelove Dalmacije, dobila je Sloveniju i na taj način je Italija potpuno izgubila ono što je iredentističkim pokretom pokušala ostvariti. Poljska se proširila prema zapadu, ali je dijelove morala prepustiti Sovjetskom savezu. Jugoslavija, kao što smo rekli, je imala dosta dobitaka. Jedini prostor oko koje se Jugoslavija nije dogovorila s Italijom bio je prostor Trsta, koji je naposljetku podijeljen na dvije zone, a na kraju je sam grad pripao Italiji. Sovjetski savez se jako koristio posljedicama
ovih mirovnih konferencija. Zašto? Zato što se uvelike proširio na zapadu, a vidjet ćemo na jednim od sljedećih slajdova kako. Neke nove države su nastale nakon rata. Izrael, Vijetnam i Koreja. To su ujedno i države u kojima su izbili i sukobi, vidjet ćemo na sljedećim satima zašto. Izrael je nastao, između ostalog, da bi se svijet iskupio za antisemitističku politiku koja se vodila sustavno od 19. stoljeća, a i puno ranije, i za sve što se dogodilo Židovima za vrijeme holokausta. Evo primjera kako je Europa izgledala prije rata i Europa kako je izgledala nakon rata. Ovo je stanje na početku Drugog svjetskog rata, ovo su zaračene strane i neutralne države, a ako pogledamo malo bolje ovu desnu kartu, vidimo da je Sovjetski savez zaista proširio. Ovo je inače njegov utjecaj. Države su zasebne, ali ovo je utjecaj Sovjetskog saveza, odnosno tog istočnog bloka koji je nastao kao posljedica rata. Njemačka, kao što vidimo, je podijeljena bila na 4 zone i rekli smo da je onda ovaj zapadni dio postao Savezna Republika Njemačka sa središtem u gradu Bonu, a istočni je postao Demokratska Republika Njemačka sa središtem u Berlinu. Nažalost, Berlin je 1961. godine postao mjesto potpune podjele, gdje se najviše odražavao taj sukob istoka i zapada, jer je, kao što ćemo naučiti, pogotovo na sljedećem satu, Berlin podijeljen zidom. Ova karta pokazuje širenje SSSR-a prema zapadu, dakle na račun i Poljske, ali, što je puno važnije, na račun 3 baltičke države. One su stekle neovisnost tek raspadom Sovjetskog saveza. To su Estonija, Latvija i Litva. Jedina država na Baltiku koja je uspjela sačuvati neovisnost, mada je Karelijsku oblast morala prepustiti Sovjetskom savezu, bila je Finska. Finska je uspjela sačuvati neovisnost. Vaš zadatak je sljedeći. U slijepu kartu Europe, koju ćete ili skicirati prema udžbeniku koji koristite, ili ju preuzeti iz nekog od dostupnih digitalnih alata, ucrtajte područja koja su nakon Drugog svjetskog rata pripala drugim državama u odnosu na stanje prije rata, dakle tamo gdje je došlo do teritorijalnih promjena. Sami oblikujte znakovlje kojim ćete označiti i imenovati ta područja. Znači sami kreirajte tu kartu. Istaknite ona područja spora, odnosno područja koja su promijenila državnost, da ih tako nazovemo, nakon Drugog svjetskog rata. Nakon što smo vidjeli kako se teritorijalno promijenila prije svega Europa, reći ćemo nešto o političkim promjenama, odnosno zaoštravanju odnosa koje su uzrokovali nove napetosti u svijetu. Naime, u Drugom svjetskom ratu Sovjetski savez te zapadni saveznici, prije svega Britanija i SAD, a poslije, dakle, tijekom oslobađanja i Francuska, kroz pokret otpora, su bili saveznici. Jednostavno imali su većeg zajedničkog neprijatelja, to su bile nacističke, odnosno fašističke države i militaristički Japan. Međutim, razlike među njima su bile nemjerljive, kao što znate. Sovjetski savez je nastojao proširiti utjecaj komunizma, dok su zapadne države nastojale zadržati pa i proširiti kapitalistički poredak te demokratski politički poredak. S druge strane, kažem, Sovjetski savez jednostavno stremio i iskoristio je svoju poziciju u ratu, pogotovo na kraju rata, da proširi svoj utjecaj u Europi. Ako se prisjetimo, od velikih državnika Potsdamsku konferenciju je vodio samo Stalin, budući da je Churchill izgubio na izborima, a Franklin Delano Roosevelt je u međuvremenu umro. Tako da je Stalin nekako izašao kao veliki pobjednik rata i jednostavno na ona područja koja je sovjetska armija oslobodila, proširio svoj komunistički utjecaj.
Tako da krajem rata jednostavno prestaje to savezništvo i dolazi do velike polarizacije, odnosno onog razdoblja koje mi nazivamo hladni rat. To nije bio otvoreni sukob, ali to je bilo vrijeme stalnih napetosti, to je bila utrka u naoružanju, utrka u traženju informacija i raspirivanje tog osjećaja straha, neravnoteže i jednostavno to je bilo vrijeme kada je svijet bio stalno u nekom stanju pred nove ratne operacije. Sam pojam koji se veže u hladni rat, a to je željezna zavjesa, se pripisuje Winstonu Churchillu. Naime, on je još 1945. godine rekao da se dakle od Baltika pa do Jadrana spušta jedna željezna zavjesa, odnosno da će države koje se nalaze istočno odatle biti izolirane. Naposljetku, Staljin je zaista uspostavio veliki stupanj kontrole nad istočnoeuropskim državama, ali jedina država koja mu se otvoreno suprotstavila 1948. godine, iako je i sama prigrlila komunizam, odnosno vlastiti vid socijalizma, koji se poslije razvio tamo, bila je Jugoslavija. O tom sukobu Tita i Staljina i utjecaju tog sukoba na samu jugoslavensku političku i društvenu scenu ćete učiti u cjelini koja se tiče hrvatske povijesti. U svakom slučaju, kao posljedica tih netrpeljivosti između zapadnog i istočnog bloka pojavljuju se dva vojno-politička saveza. Znači, nema otvorenog sukoba, ali dolazi do utrke u naoružanju. To je bio NATO ili Sjevernoatlantski savez koji postoji do danas i Varšavski pakt koji se raspao raspadom Sovjetskog saveza. U NATO savez su ušle zapadnoevropske države, SAD, Kanada, a u Varšavski pakt prije svega države komunističkog bloka, mada tu recimo nije ušla Jugoslavija, rekli smo zašto. Došlo do sukoba između Tita i Staljina. Trumanova doktrina i Marshallov plan su bili vid pokušaja širenja utjecaja kapitalističkih država u svijetu, tako što će se boriti protiv komunističkih stremljenja. Trumanova doktrina koju je donio predsjednik Harry Truman je prije svega imala zadatak spriječiti širenje komunizma, a Marshallov plan pomoći u okviru te Trumanove doktrine onim državama kojima treba pomoć protiv komunizma, pomoći u razvoju. Jedna veća prekretnica se dogodila kada je 1953. godine umro Staljin, a vi ćete o tome učiti, kažem, i kad budemo radili povijest Hrvatske. Nakon toga nije došlo do popuštanja hladnog rata, čak naprotiv, rekli smo 1961. se podiže Berlinski zid, ali će ipak novi sovjetski predsjednik Hruščov pristupiti drugačije, dakle, cijelo političkoj situaciji, jer taj kult ličnosti nikad nije bio takav kao u doba Staljina. Pogledat ćete sljedeći video odgovoriti na pitanja. Koje države nisu ušle ni u jedan savez, zašto, koji je bio glavni uzrok nastanka NATO pakta, te koji je bio uzrok nastanka povezivanja država Varšavskim ugovorom. I na kraju ćete riješiti sljedeće zadatke. Odgovorit ćete na ključno pitanje kako se svijet promijenio nakon Drugog svjetskog rata. Dakle, istaknite najvažnije promjene. Možete to i zapisati. Na sljedećim poveznicama se nalaze prijedlozi kvizova i zadataka koje možete riješiti vezano uz ovu temu. A preporučila bih vam i neke pisane i medijske izvore o ovoj temi, posebice knjigu Güntera Grassa Limen i Bubanj koji govori o sudbini jednog malog naroda na Baltiku između dva svjetska rata i poslije rata, o Kašubima, Francesca Melandri Eva Spava o Talijanima i Njemcima na sjeveru Italije nakon rata i u vrijeme rata, te našeg Nedeljka Fabrija sa Berenikinom Kosom koji govori o sudbini talijanske i hrvatskih obitelji u Rijeci. I od filmova vrhunsko djelo, a to je Treći čovjek Orsona Wellesa.
Hvala na pažnji. Ovo su naši izvori koje smo koristili i vidimo se sljedeći puta. Doviđenja svima.